Inflacija, rast cijene energenata, nestašice, par-nepar, skupljanje robnih zaliha, sankcije. Nabrojani pojmovi na prvu zvuče kao da su relikt nekih davno prošlih vremena, no neočekivano postaju dio svakodnevice. Iako razloge treba tražiti i u dvije godine korona mjera i restrikcija, kulminaciju krize doživljavamo u jeku rata u Ukrajini, odnosno kao posljedicu blokade ruske ekonomije putem sankcija. Jesu li poremećaji u lancima opskrbe zaista jedini razlog inflacije? Slijede li nam novi energetski šokovi u budućnosti? Hoće li Rusija stjerana u kut zavrnuti plin i naftu? Tko je najveći pobjednik sankcija? Na ova i brojna druga pitanja nastojat će odgovoriti naši gosti. Carino Hromin-Šturm, ekonomist. Dražen Orešćanin, predsjednik udruge Glas poduzetnika. I putem video linka Branimir Perković, ekonomist. Kroz randevu vodit će vas Ratko Martinović. Lijep pozdrav. Evo, prošlu emisiju smo završili sa inflacijom. Ovu emisiju ćemo početi sa inflacijom, pa ćemo pitati svakog ova za početak koje je vaše mišljenje, koji je razlog, evo počnemo s vama, koji je razlog uopće zbog čega se inflacija započela u ovom vremenu, iako se, rekao bih, natruhe, inflacije su već osjetile i prije samog početka rata. A dobro, to je vrlo jednostavno. Dakle, dolazi do jednog općenitog povećanja cijena roba i usluga koje potiče od toga da su lanci opskrbe u dosta slučajeva prekinuti i na to se još nadovezalo povećanje cijena goriva kao cijene transporta i kao lančana reakcija cijena i proizvodnje i dopreme svega do krajnjih kupaca raste. Povećanje cijena rezultira inflacijom. Vaše mišljenje. Pogledao sam evo, pripremi za emisiju pa 4-5 raznih ekonomista, svaki ima drugačije mišljenje. Neki su imali skup svih mišljenja kao jedan veliki razlog. Koji je vaš pogled na stvar? Inflacija kao financijska kriza nastaje kada država troši više nego što privređuje. A ne privređuje zato što troši na svoju isključivo, znači opću i zajedničku potrošnju i javnu potrošnju, a nema novo nastale vrijednosti. I kad nema novo nastale vrijednosti, jer se ne proizvodi, zato se onda mora zaduživati. I tu onda nastaju problemi. Je li to samo u Hrvatskoj ili inflacija je, rekao bi u ovom slučaju, ja žalost, geopolitička? Nažalost, moram reći da u Hrvatskoj to nije od danas. Ovo je sad slučajno. Ovo su ratni uvjeti i tako dalje, gdje cijena nafte, o tome ćemo možda kasnije nešto govoriti, doktrine nafte kao oružja, doktrine dolara kao oružja i raznih drugih doktrina koje su usko vezane. Ali ovo kod nas traje već praktički od našeg osamostaljenja, znači suverenosti Republike Hrvatske, i to traje preko 30 godina. Evo, gospodin Perković, vaš stav, gledao sam i gospodina Grubišića u podcastu kod nas i isto imao 4-5 različitih objašnjenja koje su nekako kao jedna šira slika, mislim, čini da isto imaju, imaju efekte na samu inflaciju. Pa sigurno, teško je odrediti samo jedan efekt inflacije. Na kraju krajeva svi ti efekti su povezani međusobno. Tipa rast cijene plina i nafte dovodi nakon određenog vremena do rasta cijene hrane. Jer je u proizvodnji hrane se naravno koriste puno goriva, a i samo umjetne goriva se za njegovo proizvodnje je potrebno puno plina. Tako da, naravno, više je čimbenika i ti čimbenici nisu izolirani jedan drugog, oni su međusobno povezani. Ali na ovo bi se vratio da je inflacija zbog toga što države previše troše. Pa gledajte, države su trošile previše i prije ove COVID-a i pogotovo prije rata u Ukrajini. Tako da ne možemo ovu inflaciju kriviti ni na preveliki trošak države, ni na pogotovo sami rat, jer je države su prije trošile više nego su imale. One sad ne troše, nego imaju ekspanzivne stimulanse da bi u vrijeme korone da bi održale koliko toliko gospodarstvo na životu. Situacija je bila naravno da pošto su uvedene politike lockdowna, ograničenja putovanja, ukinuti zrakoplovni prijevozi i mnoge industrije, znači opticaj novca u gospodarstvu je praktički stao. Kad vam stane opticaj novca u gospodarstvu, vi da ne bi imali veliki pad aktivnosti gospodarske, morate upumpavati te novce u sustav. I oni su te dvije godine upumpavali novac u gospodarstvo da bi održali koliko toliko gospodarstva na životu.
Međutim, kad se jednom počelo otvarati to gospodarstvo, kada je počelo ponovno se odvijati ekonomska aktivnost, onda je taj višak upumpanog novca se na jednom pokazao kao problem. To je nešto što je uvedeno kao vatrogasna mjera da bi se spriječio ekonomski kolaps te dvije godine, ali svaka ekonomska mjera te prirode ekspanzivna ima i svoj trade-off, a taj trade-off je ova sad inflacija o kojoj svjedočimo. Naravno, to je samo isto jedan od efekata, ali ni rast cijena energenata, nekretnina pogotovo, ne bi bio toliko izražen da nema toga efekta koji traja dvije godine, to je ispumpanje novaca u gospodarstvo i kroz fiskalnu ulogu države, ali i kroz centralnu banku monetarnim politikama na tržištu. Pa ja bi tu dodao nešto što ne stoji, a to je da nema proizvodnje. Obzirom da kod nas nema proizvodnje, nema novo nastale vrijednosti. Obzirom da nema novo nastale vrijednosti, mi ne možemo pokrivati ono što država troši. A zbog čega? Zbog toga što se stvarno ne proizvodi, jer mi smo svu proizvodnju uništili. 85% proizvodnje Hrvatske je uništeno, zatvoreno, bačeno u stečaj. Preko 70.000 poduzeća u Hrvatskoj je bačeno u stečaj. Prema tome, zamislite koliko tisuća radnika je radilo i bilo zaposleno, a sada ne rade. A ako uzmemo podatak, država kaže da ima cirka 1.500.000 do 1.600.000 zaposlenih. To nije istina. Ima zaposlenih onoliko koliko ih ima prijavljenih na Zavodu za mirovinsko i zdravstveno osiguranje, a to je negdje oko 976.000, cirka gore-dole, jer ljudi dolaze u penziju i tako dalje. Ostalih onaj dio do 1.500.000 i do 1.600.000 je siva ekonomija. Sivu ekonomiju ne možemo ubrajati u to, ja ju nikad ne pribrajam kao to, jer to nije pozitiva, to je negativa, jer oni ne plaćaju porez, oni nisu zaposleni, oni nisu prijavljeni, niti plaćaju zdravstveno, niti mirovinsko osiguranje. Znači, osnovni je naš problem od onih 976.000, koliko sam rekao, da skratim priču koliko nas ima u javnim i općim službama i svim državnim službama i tako dalje, koje, ekonomski se to kaže, žive od preraspodjele. Oni žive od preraspodjele. Jedini koji zarađuje, to je proizvodnja. A znate koliko toga ima? To je svega 250.000 radnika u Hrvatskoj. 250.000 radnika u Hrvatskoj. Samo malo, da završit ću sa ovim. U Hrvatskoj, znači, imamo jedan radnik napravimo 1,26 ovih umirovljenika, omjer. A omjer bi trebao biti jedan umirovljenik naprema tri zaposlena. Znači, vaš stav je u biti da je inflacija nekakav samo rezultat dugoročnog lošeg procesa. Pa naravno da je to dugoročni problem. Mi se nadovežite. Spomenuli ste poremeće u lancima opskrbe. To je nekakva, rekao bi, mantra koja se ponavlja cijelo vrijeme. Ali to je jedan od tih razloga u biti koji je stoji iza inflacije. A mislim, inflacija se u stvari dešava kada vrijednost neke valute ili novca pada. A ta vrijednost pada kada se u stvari štampa novac bez pokrića i upumpava se na tržište. Dakle, svojevremeno, to će kolega znati jako dobro, dakle, postojao nešto što se zvao zlatni standard, srebrni standard, dakle, svaka država je trebala u svojim trezorima imati količinu zlata ili srebra, ovisno o tome što su uzeli kao standard, koja je protuvrijednost valute koju ona ima u opticaju. Dakle, to je vrijedilo negdje, recimo, do doba Prvog svjetskog rata kad su ti standardi napušteni. I ako se dobro sjećate, onda su krenule one nekakve hiperinflacije u različitim državama, Njemačkama, gdje su bile one novčanice od 50 milijardi maraka i takve nekakve stvari. Ali ono, u principu, kada država ima deficit, ona to može rješavati na dva načina. Jedan način je da se zaduže i da povećava javni dug, a drugi način je da štampa novce. Kad počne štampati novce, onda se to zove inflacija. Ja bih tu dodao zlatni standard je otkinuo predsjednik SAD-a Nixon 1971. godine. 1971. godine ukinuo zlatni standard. Samo toliko radi točne informacije. Drugo, HNB je prema zakonu koji je izglasao Sabor zadužuje Republiku Hrvatsku. Po članku 53 Ustava on ne smije zaduživati Republiku Hrvatsku.
jer mora financirati investicijske tokove u Republici Hrvatskoj. Međutim, Sabor je izglasao zakon da HNB ne smije, znači Hrvatska narodna banka, ne smije financirati investicije za proizvodnju u Republici Hrvatskoj. Postavljam pitanje, zbog čega su oni donijeli i tko ih je nagovorio da donesu takav zakon, to je broj jedan. Broj dva, zašto nas protuustavno zadužuju i mi smo zaduženi prema inozemstvu, uglavnom je to Zapad, to je MMF, Svjetska banka i druge zapadne banke, umjesto da nas financira naša banka. Za primjer ću vam dati SAD, koja je, znači, je dužna, američka država je dužna tisuće milijardi, sama sebi je dužna. I žive i dalje normalno i njihova ekonomija se odvija, a 60% plaćanja u svijetu odvija se preko dolara. Gospodin Perković, slobodno se uključite, da ne idemo previše od teme. Ovo vidim već da bi moglo ići jako u širinu, pa čisto da se fokusiramo na ovo trenutno što se odvija. Da, ako se ja ne varam, mi čak imamo većinu duga u državi, ne u inozemstvu. Bilo je možda prije 10 godina je bilo više u inozemstvu, a sada je više duga u državi. Tako da, ali gledajte, ne možemo mi ni uspoređivati SAD sa Hrvatskom. To su dvije totalno različite priče i veličina gospodarstva SAD-a koji je u principu jedan kontinent sam za sebe i Hrvatske, koja je sama po sebi nebitna i ovisi u biti o tokovima u Europi, Europskoj uniji, puno više nego sama u sebi, teško je raditi paralele između SAD-a i nas. To, na primjer, možete vidjeti na raspravi o tečaju kune, gdje se uspoređuje kuna sa tome što radi u Kanadi, što radi u SAD-u, a to su dvije različite priče. Hrvatska je jednostavno malo otvoreno gospodarstvo, relativno otvoreno u odnosu na druge, ali u odnosu na svoju veličinu čak zatvoreno. I mi previše sa tim tečajnom ne možemo previše manipulirati ni svojim, mi u principu nismo imali monetarni suverenitet nikada, a ovo što ćemo kao izgubiti kunu, to nije ništa neka velika promjena stanja, to je čisto formalizacija postojećeg stanja. Jer mi nikad nismo ni mogli koristiti kunu na način na koji smo mi planirali i htjeli da bi time eventualno podigli izvoz devalvacijom i tako dalje. Tako da Hrvatska je dosta ograničena u tome aspektu i ne može se uspoređivati s jednim SAD-om koji je totalno sasvim samostalan i monetarno i fiskalno i na bilo koji drugi način. Završit ću samo vrlo kratko. Naš profesor sa Ekonomskog fakulteta u Zagrebu, dr. Ivo Perišin, je bio guverner Narodne banke. On je provodio ovo što ja govorim. Znači, on je financirao iz Narodne banke, financirao investicije i to nema veze blage sa Amerikom. Jer to je ekonomija. Ekonomija je jedna. Nema socijalističke ekonomije, kapitalističke ekonomije. Ekonomija je jedna. On je to provodio kod nas u našoj državi. Dobro, konkretno sad, koje su uopće metode bore protiv inflacije? Onda u ovom slučaju imamo naravno dvije nekakve, opet, rekli socijalistička, kapitalistička, ali zapravo dvije škole bore protiv ovakvih situacija. Ponovio sam sada da nema socijalističke ekonomije niti kapitalističke ekonomije. Ekonomija je jedna. Zakoni ekonomski su jedni. I oni vladaju i na zapadu i na istoku, barem što je bilo ranije. Danas smo sve kapitalističke zemlje, osim Kine, Kube i tako dalje, Vijetnama, ostale su sve kapitalističke zemlje. Znači, ekonomija je jedna. Ali vi vidite što radi Kina. Pa Kina je danas druga zemlja na svijetu. A ona je kao komunistička zemlja, ne? Inflacija. Znači, kako se boriti protiv inflacije? Ostavio se ograničene cijene i smanjivanje poreza, odnosno tarifa. To su neke dvije mjere koje se pokušavaju u većini država. Jer, kažem, inflacija je trenutno objektivno stanje u cijeloj Europskoj uniji. Osnovna stvar koju Hrvatska država nema, a to je da nema strategiju razvoja Republike Hrvatske. Strategija razvoja Republike Hrvatske donosi se na 50 do 70 godina. To je ono što imaju sve ozbiljne države. Hrvatska nema strategiju. Ima stvari koje oni ne razumiju, a to je upravljanje i rukovođenje. Naša država i naše rukovodstvo ne upravlja, oni rukovode. A rukovođenje je na kratku stazu. Međutim, vidimo da oni ne znaju ni što rade sutra, ni što će raditi preksutra i sve je to na kratku stazu. Pa kaže premijer, idem u Brisel pa ću vidjeti šta će tamo biti, pa kad se vratim daću vam odgovor. To nije strategija.
borba protiv inflacije, koje su mjere, oružje, alati? Dobro, dakle, bilo je neki slučaj u povijesti kad je inflacija korištena kao nekako pozitivno oruđe, kad se ti htio u stvari napraviti da tvoji izvozni proizvodi budu konkurentni tako da ćeš smanjiti vrijednost svoje valute. Tako da inflacija koja je kontrolirana i kojom se upravlja i koja je u nekakvim jednoznamenkastim postocima ne mora nužno biti loša. Ono što je loše je kad to pređe u galopirajuću inflaciju, koja što je bilo krajem 80-ih u bivšoj državi. A u biti, glavna borba protiv inflacije je prvo da spriječiš opće da krene takva inflacija. I druga stvar je, ako to krene, kojim ćeš se sredstvima boriti da ona se ne poveća. I, i praktički jedini način protiv kojeg se ti možeš boriti je taj da smanjuješ nepotrebnu potrošnju i da povećavaš kreiranje vrijednosti. I to je to. Dakle, potrošnja se smanjuje tako da ti u stvari smanjuješ poreze i opterećenja, dakle, kojim ti opterećuješ gospodarstvo i time na taj način omogućavaš gospodarstvu da prodiše i da počne kreirati više vrijednosti da se onda te cijene stabiliziraju i balansiraju. Gospodin Perković, možete. Mogu ja bih se složio s kolegom zato što ja sam Keynesijanac. Znači, John Maynard Keynes je jedan od najboljih svjetskih ekonomista i nema točke u ekonomiji gdje se vi ne dodirnete, a da niste naletili na Keynesa. To je najveći ekonomist svih vremena. I po njemu je išla sva ekonomija dokle god nisu došli Chicago Boys i preokrenuli ovu situaciju, a to je bilo vezano sa padom ovoga SSR-a i Varšavskog pakta. Ne? I ja bih se složio ovdje sa kolegom, jer to je državni intervencionizam koji je zagovarao Keynes, a mi moramo, mislim, voditi državni intervencionizam, provoditi državni intervencionizam, jer ja ću samo spomenuti krizu 2008. godine, znači 15. kolovoza 2008. godine, kad je došlo do ove svjetske financijske krize. I pale su banke, pao je cijeli sustav u svijetu. Što se dogodilo? Nakon godinu dana, Ben Bernanke, znači direktor federalnih rezervi SAD-a, je rekao da su oni u roku 2 godine upucali 2000 milijardi, pazite, ne 2 milijarde, nego 2000 milijarde u banke su upucali da bi spasili ekonomiju. Isto tako je Britanija, 600-700 milijardi, Njemačka isto toliko, Italija, Španija i sve da ne nabrajam sve te zemlje. Sve su a što je to? To je državni intervencionizam. Bez državnog intervencionizma mi ne možemo opstati u ovoj ekonomskoj situaciji. Evo, gospodin Perković, možete se nadovezati da ne idemo baš u širinu bail-ina. Čisto za ovu trenutnu situaciju, kakve alate koristi HDZ-ova vlada? A možete se nadovezati na ovo. Ajmo pustiti prvo sa teoretske razine na onu realnu razinu koju vidi svaka osoba koja uopće sudjeluje na bilo koji način u ovoj ekonomiji. Više od pola ili oko pola cijene benzina je u biti razna davanja države. Ili PDV ili različite oblici trošarine. Znači da sada ovoga trenutka vlada ukine sve trošarine na benzin i ukine PDV na benzin, on bi bio 6-7 kuna, 7 kuna maksimalno. To je maksimum što oni mogu napraviti. Jer realno, ako oni idu sada da se ide u ekspanzivne, kao što gospodin predlaže, monetarne politike, upumpavanje novaca, sustava i sve to, opet ponavljam. Hrvatska je jednostavno premalo i preotvoreno tržište da bi ti novci ostali u sustavu. Ti novci bi iz Hrvatske opet izletili. Jedno je raditi takav intervencionizam u SAD-u koji je kontinent za sebe i, kako je rekao Bismarck, zemlja okužena ribama i prijateljima, a drugo je u Hrvatskoj koja je povezana direktno i duboko sa tržištem Europske unije i ima država 4 milijuna stanovnika. Sve što vi u Hrvatskoj napravite, intervenirate, je drugačije nego što napravite u jednom SAD-u. Drugačije su stvari, pravila, funkcioniranja. Postoje, znači, multiplikatori kojima se meri koliko će se nego određeno upupavanje multiplicirati u gospodarstvu. Izračun da nije isti u Hrvatskoj SAD-u. U SAD-u koji upumpate nešto novce u gospodarstvo, oni manje više ostanu u gospodarstvu jer
SAD po razmjerno manje uvozi od Hrvatske, zato što je Hrvatska puno manja i puno otvorenija i treba je puno više izvoza zbog te svoje veličine, i automatski svako pumpavanje u sustav se puno lakše širi izvan granica Hrvatske. Tako da su sve te mjere manje efikasne nužno u Hrvatskoj nego jednom SAD-u. Ali evo, kad spomenuo što država može napraviti, može prvo što može, i to može već sutra, ukinuti trošarine i ukinuti PDV, i odmah će za pola pasti cijena litre benzina. Evo, zanimljivo da, iako nekako ne vjerujem da će to država napraviti, nisam baš pretjeran siguran. Utjecaj korona mjera i sankcije Rusiji, vi ste sad spominjali širu sliku vezano za ovu inflaciju, krizu i sve ostale ove terminologije koje smo spomenuli u početku priloga. Čini mi se da ove dvije stvari, dakle korona i rat, imaju neke veze sa ovom cijelom situacijom. Ja kao član znanstvenog društva ekonomista surađujem sa mnogim ekonomistima u svijetu, pa tako i sa moskovskim i sa ruskim. I upravo ovih dana sam razgovarao na temu sankcija koje su im uvedene i što je novo kod njih. Znate što su mi rekli? Ništa novo mi nemamo. Pa mi imamo sankcije već 8 godina. Za nas su to najnormalnije ekonomska situacija. Mi smo se tome prilagodili. Mi smo se okrenuli protiv ovih sankcija. Prvi puta u povijesti, nekada u SSR-u, dok je bio SSR, Zapad je nametao sankcije jednostrano, a SSR je šutio. Danas Zapad nametne sankcije, Ruska federacija vraća, znači na bazi reciprociteta, vraća iste sankcije, vraća Zapadu. I Zapad ima velike, velike štete od tih istih sankcija. I bilo je već kao od Italije zahtjeva i mnogih drugih zemalja da se ukinu sankcije Rusije još prije nego što je počela ova operacija u Ukrajini. I moram reći, kad sam bio u posjeti u Moskvi, da tamo nisam osjetio u dućanima nikakvu razliku. Naravno da se više nije holandski sir zvao holandski, ali isto je bio taj isti sir, samo u drugom pakovanju. Zašto? Pa zato što su druge zemlje iskoristili situaciju i preko ovoga u reeksportu su sve iste robe se nalaze u Rusiji i uvoze se i dalje. Znači, najviše je profitirala, ja mislim, od ovih zemalja, najviše je profitirala Turska, koja je napravila veliki biznis upravo sa tim reeksportom roba iz drugih zemalja, gdje zemlje koje imaju sankcije prema Rusiji. Ove sankcije, ja ću spomenuti samo jedan primjer kako djeluju sankcije. One su, naravno, najveće štete će imati ovi milijarderi koji su točno po imence naveli da će, evo, i uzeli su nekoliko jahti, su uzeli ovim milijarderima. Chelsea, Roman Abramović. Da, i Roman Abramović. Chelsea su uzeli, ako on rekao da će ga on prodati i da će on izaći iz toga i tako dalje. To ni manje bitno, nego su htjeli baš da mu naprave kao mjeru sankcije i da on to osjeti, on jer je kao prijatelj sa vrhom Ruske federacije. Rekli su im, recimo, jedan od primjera sankcija je da moraju vratiti sve avione. Ruska federacija ima 520 do 540 aviona u leasingu. I sad su oni rekli, izvolite nam vratiti do 14.3. morate nam vratiti sve avione. Rusi su rekli, ok, ovo je leasing, mi vam ne možemo platiti leasing jer ste nam vi ukinuli Swift, pa vam ne možemo platiti leasing. To je broj jedan. Broj dva, mi ne smijemo letiti jer je zabrano. Napravili ste zabranu da mi letimo s tim avionima, mi ne možemo letiti. Broj tri, izvolite poslati vaše posade i uzmite si te avione. Međutim, vi ih nećete moći dignuti sa piste jer ne smijete letiti u Rusiji bez dozvole, a dozvolu nećete dobiti. I sad nastaje jedan problem za Zapad i za te leasing kompanije. I rekli su, ok, ako to je Airbus, znači to su svi avioni, to su Airbusa, to je evropska produkcija, znači njemačke, francuske i koje još sudjeluju u tom proizvodu tih Airbusa, ali su rekli, ok, mi ćemo onda uzeti, Amerikanci su nam će ponuditi svoje Boeinge, pa ćemo uzeti Boeinge u leasing. Znači, šteta je obostrana i jednima i drugima. I toliko sa drugim svim sankcijama. Dozvolite još ovu jednu stvar. Gdje je najveća šteta, ali to bi morao spomenuti, to je Mackinderova doktrina, koja je doktrina gdje se radi o euroazijskoj zemlji.
euroazijska zemlja, pojava Mackinderu, znači kad bi se spojili Njemačka, Francuska i Rusija, to bi bila najjača država na svijetu i onda bi ona eliminirala sve otočne države, a na otočne države naravno misli na Britaniju i misli na Sjedinjene Američke Države. Od tada, ali to je doktrina Mackindera, to je profesor sa Oxforda bio koji je napisao tu doktrinu još 1904. godine, kada nije bilo ni SSR-a, ni Kine, crvene Kine nije bilo u ono doba. I u ono doba je on napisao tu doktrinu. Ta doktrina i po toj doktrini se odvijaju svi ovi politički događaji do današnjeg dana. No, kasnije ćemo se vratiti na to. To je u drugom dijelu, da ne idemo previše u geopolitiku, još možda se zadržimo na ovim sankcijama. Nadovežite se slobodno na ovo, pa ćemo gospodina Perkovića pitati što misli. Pa ovako, dakle, temeljni problem Hrvatske države je to što ta Hrvatska država nije brižna i štedljiva. I sad, kroz godine se taj naš proračun, svi troškovi proračuna su stalno rasli. Bilo je, ono, ne znam, i lokalnih općina, gradova, novih agencija, sve više ljudi po ministarstvima, pa po raznim tim, svašta nešto. I to je sve bujalo. Bujalo je zbog toga što se nekako uspjevalo izbalansirati nekakav dovoljan iznos novaca koji se prikupio od poreza plus još nekakvo zaduživanje. Dakle, recimo, ne znam, mi ne možemo pokriti sve mirovine naših umirovljenika iz mirovinskog fonda, nego još nekakve 20 milijardi kuna godišnje za te mirovine ide iz proračuna, dakle od poreza i od zaduživanja. I sad kako god je neko dolazio, tako je to sve više metastaziralo i sve više raslo. I onda je još došla korona kriza. I u toj korona krizi su pali prihodi od poreza zato što je gospodarstvo stalo, BDP je pao, a porasli su još nekakvi dodatni troškovi za testiranje, za cjepiva, za mjere, za liječenje. I taj nesrazmjer je bio sve veći. I sad šta se dešava? Dakle, dolazi opet nova kriza, dolaze ove sankcije, dolaze povećanje cijena. A ono što s jedne strane je državi tu koliko toliko dobro, je da sa povećanjem cijena se povećavaju ti porezni prihodi, jer u svakoj cijeni se nalazi i PDV i trošarine. A sa druge strane, opet to ne može kompenzirati toliko taj porast cijena, jer jednostavno od onoga što se prikupi u proračunu nema dovoljno novaca da za taj adekvatni porast cijena da porastu i plaće u javnim službama i da porastu i mirovine. I ono što će se nama desiti za nekakvih mjesec, dva, tri, je da će sve poskupiti 15-20%, a da će plaće ostati iste. I onda će doći sindikati i tražit će nove pregovore. Reći će inflacija je takva i takva, cijene rastu, mi bismo trebali imati veće plaće. I onda ide taj magični krug kreće. I to je u stvari ta nekakva spirala koju bismo mi trebali izbjeći. To možemo izbjeći na način da se uštedi na nekim stvarima koje nisu nužne i neophodne, da bi se mogle financirati nužne stvari, da bi se moglo smanjiti porez i pritisak na gospodarstvo, da bi gospodarstvo moglo funkcionirati i to sve hraniti. Evo da je otkrio nekakav eksterni izbor za proračun, povećanje proračuna, što nije baš ne znam koliko je realno. A mislim, može se i dalje zaduživati, ali ono, u trenutku, dakle, u trenutku kada se to zaduži toliko da više država neće biti sposobna to vraćati, onda se dešava nekakav grčki scenarij. Za sada, po ovim zadnjim ocjenama svih agencija, to povjerenje je postojalo i to stanje je bilo stabilno, ali sad ćemo vidjeti šta će agencije reći ne samo za Hrvatsku, nego za cijelu Europu, kako su nekakva njihova predviđanja za rejting za sljedeći period. Tako da ja ne očekujem da će biti jako ružičasta. Gospodin Perković, nadovežite se i na... Zaključili su sad ovaj dio sa inflacijom. Sada zaokružimo i ovo sa sankcijama. Vaš pogled, čitao sam neke vaše tekstove, je drugačiji od ovih pogleda koje smo čuli, pa slobodno dajte svoj pogled na stvari. Odnosno, snosili, kako se kaže, posljedice i sankcioneri, a ne samo sankcionirani putem bumerang efekta. Da, ma mislim, naravno, sve sankcije nose i sankcioneri i sankcionirani. Ali, gledajte, meni je smiješno da mi ovdje govorimo o tome kako u Rusiji nije ništa,
u situaciji kada su kreditne agencije srezale njihov kreditni rating dva puta, sada je duboko u statusu smeća u rangu Konga, Malija, Angole i tako dalje. U situaciji kada IMF govori da je bankrot Rusije izgledan, u situaciji kada ni Kina više ne želi trgovati, to jest ne može trgovati s Rusijom, zato što Rusija više nema ni dolara ni eura, a trgovina između Kine i Rusije i Kine i među bilo koje zemlje na svijetu je u eurima i dolarima. Nedavno je bila informacija na Forbes, ja mislim, da je izvoz smartfona u Rusiju iz Kine pao, prepolovio se u zadnjih tjedan dana, zato što Rusi nemaju čime plaćati, pošto im je nestali su im euri i dolari. Gledajte, Kinezi isto vole da im se plati u eurima i dolarima, jer to su ipak svjetske konvertibilne valute, a i daleko su jače u svijetu od jednog jena ili pogotovo jedne rublje, koja je inače pala u vrijednosti sa 75 rublja na dolar, na sada je na 115 rublja za dolar. Inače, još 2014. kada su uvedene sankcije, rublja pala isto sa 40 na 75, tako da te sankcije su imali, koliko god to ne bile slabe, imale su negativan efekt na Rusiju i rusko gospodarstvo. Konsenzus svih koji prate financijska tržišta na svijetu je da je Rusija u velikim problemima. Prognozira se da će do 15.4. vjerojatno bankrotirati, međutim danas su, na primjer, objavili, iako je Putin prošli tjedan rekao da Rusija neće vraćati dug u devizama u stranim valutama, to jest u eurima i dolarima, nego će to učiniti u rubljama, to jest u domaćoj valuti. Ipak je danas došla vijest da Rusija vraća dug u dolarima i eurima. Tako da sigurno oni se boje potpunog izbacivanja sa financijskih tržišta. Jer u budućnosti, ako Rusija sada bankrotira, što je, kažem, izgledno, u budućnosti će svaki dug koji će Rusija preuzima na sebe biti duplo, minimalno dva puta skuplji nego što je sada. Oni jesu relativno nisko zadužena država, ali taj svoj dug plaćaju daleko skuplje od SAD-a, Njemačke, Francuske, Velike Britanije itd. Zbog toga što financijska tržišta smatraju da, već su i prije smatrala da je veći rizik da će bankrotirati jedna Rusija nego jedna Njemačka ili Francuska. Sada pogotovo će plaćati ogromnu cijenu svoga duga, zbog toga što je postale su nesigurna država gledajte, politička situacija djeluje i na financijska tržišta. Kada financijska tržišta procijene da ste vi politički nesigurna država, da vas često sankcioniraju, uvode vam sankcije razne, onda je premija na rizik veća nego što da ste normalna država podavodnik. Tako da prognoze za Rusiju sa te financijske strane i na kraju krajeva gospodarske nisu dobre. Kinezi s njima ne žele poslovati, zbog toga što, kažem, kako sam rekao, Kinezi posluju primarno u dolarima i eurima, a dolare i eure Rusija sada nema. Jedva ih imaju za pokrivanje duga, vraćanje duga. Tako da ja ne vidim da će Rusija iz ovoga proći blago oštećena, čak i umjereno oštećena, nego ako ovo potraje, vratit će se u prošlost par desetljeća. Imate nešto za reći? Ne da branim Rusiju, nego znam malo bolje situaciju od ovoga. Rusija ima, do sada imala, 700 milijardi dolara izvoza od nafte i od plina. 700 milijardi, a osim je negdje oko 350 milijardi. Prema tome, o kojem dugu govori kolega, nemam pojma, jer oni imaju suficit u izvozu. Drugo, oni su nakon sankcija 2014. godine pokrenuli svoju proizvodnju. Danas su oni, umjesto da uvoze, naravno, oni i sireve francuske, holandske, ono što smo pričali prije,
ali oni ovoga izvoze žito, izvoze svoju hranu, izvoze poljoprivredne proizvode. Oni su postali izvozna poljoprivredna zemlja. Znači, ono što vi hoćete reći da Rusija nije baš tako bezlavo krenula u kampanju. Ma nije. Druga stvar ovoga sa Kinom. Sa Kinom su odnosi, ma kakvi, Kinezima oni grade atomske centrale, Kinezima oni daju plin, grade naftovode, grade plinovode. Kinezi hoće uzeti od njih još 10 puta veću količinu i plina i ovoga nafte, jer oni imaju proizvodnje, to je jedna od najvećih propulzivnih proizvodnja na svijetu. I oni imaju strahovite potrebe za tim. Druga stvar, što oni daju Kinezima recimo manju cijenu plina nego što prodaju na zapad. To je istina. Međutim, druga stvar, problem uopće nije tu u eurima ili dolarima plaćanje. Pa ranije smo imali taj sistem i mi smo to radili nekada, a to je clearing. Druga stvar, Kinezi su napravili svoj SWIFT, jer su vjerojatno pretpostavljali ovu situaciju koja će se dogoditi u budućnosti, i Kinezi su napravili svoj SWIFT. Prema tome, oni Rusi, ako im je zabranjen preko ovog zapadnog SWIFT-a, znači iz New Yorka, oni slobodno mogu preći na ovaj SWIFT kineski, to je broj 1, a broj 2 također mogu sa svim tim zemljama ponovno uspostaviti, a možda je imao, ja sad točno ne znam koje su zemlje, uglavnom i mi smo nekada imali sa Rusijom, klirinški sistem plaćanja. Prema tome, to uopće ja ne vidim nikakvih problema što se tiče plaćanja. Slobodno se nadovežite ako imate. Ne znam, ja bih nekako više volio razgovarati o tome što mi možemo očekivati i što su stvari koje nas čekaju. A ovo kako će biti Rusima i kako će se oni snaći, što će oni raditi s Kinezima, to nas onako tangencijalno događa. Mene više onako brinu posljedice svega toga na hrvatsko gospodarstvo. Da, u ovom slučaju energetsko, evo, možemo u tom smjeru ići. Ovaj. Pa mislim, posljedice energetske se već vide. Dakle, gorivo je poskupilo. Problem je sa transportom, sa prevozom. Očekuje se, dakle, da će i druge stvari koje ovise o prevozu gorivu poskupiti. Dakle, sjećate se još prije, ne znam, nekoliko mjeseci. I mi smo isto upozoravali da će i bez ovog rata doći do velikih poremećaja i rasta cijena plina i struje. Pa je onda ministar rekao pa treba imati dugoročne ugovore. Pa se onda to neće osjetiti, pa onda je gradska plinara Zagrebačka digla poduzetnicima cijene 300%. Dakle, ono, to su stvari koje nisu bezazlene. Ali ono, neko ko je, ne znam, navikao da ode na gablec za vrijeme pauze na poslu i da taj gablec plati 30 ili 35 kuna, sada će ga plaćati 70. Zbog toga što i plin i struja na kojima se taj gablec kuha su poskupili, zato što će poskupiti brašno, ulje, šećer, meso, dakle svi sastojci. Ljudi će isto, već sad imaju veće plaće, ne mogu se ni naći radna snaga, sve će poskupiti i jednostavno ono, to je taj efekt koji nas očekuje. E sad, nije to problem da ti plaćaš gablec duplo ako ti imaš duplo veću plaću. Ali nećeš imati. Plaća će ti ostati ista ili će možda narasti 5 ili 10%. I to je onda u stvari dovodi do smanjenja kupovne moći. To dovodi do smanjenja BDP-a, dakle po potrošačkom kapacitetu. I to dovodi do toga da jednostavno će nam, umjesto da nam bude bolje, da će nam biti gore svima. Da neće biti tako, ali nisam ni ja optimist. Mislim, ok, evo sad ovaj puta, ono, meni je jako žao kad vidim i rat i izbjeglice, pa ako ništa drugo, za sada nas je bar rat zaobišao, pa imamo ono, toliko sreće da bombe ne padaju po nama, iako je pao i ovaj bespilotna. Tako je krenulo, da. Što se tiče energenata i naše situacije kod nas, naravno da mene to najviše zabrinjava. Manje me brine kao analitičara nekakvog promatrati što se dešava vani, analizirati i tako dalje, ali mene daleko brine više ova hrvatska situacija. Što se tiče energetske situacije, ja bih podsjetio samo na jednu stvar kada je krenula prva energetska kriza. To je bilo 1973. do 1974. godine kada je Henry Kissinger
iscenirao i napravio scenario rat između Izraela i ovoga Arapa. To je arapsko-izraelski rat bio. I onda je 1974. godine skočila cijena nafte za 400%. I onda je bila prva energetska kriza i ja sam onda stajao u redu na pumpama da bi natočio benzin, jer je 400% je skočila cijena nafte. To je bila prva kriza. Sad ću preskočiti dalje. Znači, to nema veze sa našom ekonomijom. To je politički događaj. Drugi ovaj koji ću reći, koji nam je bliži svima, to je 2008. godine, kad je cijena također radi ovoga skočila na 147, kad je došlo do ove financijske krize. Cijena barela nafte je skočila na $147 po barelu. I onda se sjećate da je premijer Sanader na televiziji javno govorio neće biti benzin ovoga preko 11 kuna, preko 10 kuna koliko on obećava, bit će 10 kuna maksimalno. Ali ljudi moji, proizvodnja nafte i benzina derivata košta od $24 do $30 maksimum. Ovisi ako idete u Venecuelu ili Kolumbiju, tamo vam je za dolar i pol dobite galon benzina. A neko kod nas da dobijete sada je 14 kuna negdje. Je došlo do 14 kuna, je došla litra benzina. To nema blage veze, nema s našom ekonomijom. Jel? I to je politički koji određuju velike sile, koje određuju, a to je 7 sestara u crvenoj crti, koji određuju cijenu, a to je političko određivanje cijene energenata. Ovdje, ne znam, htio sam spomenuti isto, to je rusko-njemački ugovor, a to je vezano sa tom Mackinderovom doktrinom, gdje su napravili, Angela Merkel je bila u dobrim odnosima s Rusijom, pa su napravili sjeverni tok da bi zaobišli Ukrajinu, da ne bi preko Ukrajine koja stopirala i zatvarala plinovod Rusima i nije isporučivala na zapad plin, pa su onda sa Merkelicom dogovorili da ide ovaj sjeverni tok. Sjeverni tok je koštao 11 milijardi. Gospođu Merkel su maknuli, sad je došao Stolz, kancelar Stolz, koji je zabranio sjeverni tok i sjeverni tok se neće koristiti. E, to će biti šteta, recimo, za Rusiju velika, jer je bilo predviđeno 35 milijardi kubika da ide preko tog novog sjevernog toka koji je izgrađen, koji bi snabdjevao onda zapadnu Evropu sa plinom. Evo, gospodine Perković, nadovežite se konkretno na ovo. Dobro, da sam baš htio sljedeće pitati. I bacite u tu jednadžbu i nuklearke u Njemačkoj, koje su isto dio te šire slike, sa energetskom ovisnošću o Rusiji. Pa gledajte, sada je rat i, nažalost, mislim, svaki rat je tragičan događaj, pa svi povezuju sa ratom. Međutim, treba malo pogledati zadnjih dvije godine i primetiti da cijena nafte i plina raste puno prije ovog rata. Znači, tijekom 2020. cijena nafte se kretala oko $50 do $60 po barelu. 2021. ona raste sa 60 na 90. Znači, ona je već narasla za 50% u prošloj godini. Ovo je sad bio neki taj spike nagle na preko $120 po barelu, ali evo danas je to već brzo palo na $100. Nije sve vezano nužno uz Rusiju i Ukrajinu. Nije povijest počela od 24.2. Znači, cijenu nafte mi vidimo kako ona raste. Govorili smo, bili u medijima, se raspravljalo o tome kako su gospodarstvenici u velikim problemima zbog rasta cijene plina. Taj plin raste i nafta, naravno, iz više razloga, ali primarno radi toga što je porasla naglo, relativno naglo potražnja u Europi, SAD-u i Kini, zato što se gospodarstva otvaraju i polako se sve vraća u normalu nakon COVID mjera. Svaki nagli, ali relativno je to naglo popuštene te mjere, a svaki nagli skok potražnje, ususret naravno ovome otvaranju gospodarstva, dovodi do jednako naglog skoka cijene. Tako da, možda možemo od $100 do $120 mi prepisati Ukrajini i Rusiji, ali prije godinu dana, godinu nešto, je cijena bila $50, a ovi 50 do 100 sigurno nije zbog Ukrajine i Rusije. Znači, tu su neki puno veći spletovi okolnosti u igri od same situacije sa Rusijom. A što se tiče Europe i njene ovisnosti o Rusiji,
Pa još ovog sjećanja i prije se raspravljalo o tome da se Europa vezuje uz Rusiju, ali realno mi pogledajmo Rusiju i strukturu njenog gospodarstva. Rusija je samo i gotovo isključivo jedno veliko skladište nafte i plina. Njihovo gospodarstvo u proizvodnji praktički ne postoji. Neki 15% je možda izvoza otpada na proizvodnju samu, 70% izvoza je izvoz nafte, plina, zlata, minerala i metala. Tako da Rusija već je bila samo skladište nafte i plina, a nakon ove situacije u Ukrajini bojim se da će postati pogotovo samo isključivo skladište. I njoj će Europa više trebati njoj kada ovo završi u Ukrajini, ovaj tragični rat, više će njoj trebati Europa nego na Europi. Jer Europa već traži alternativne dobavne pravce, ovo sad je bilo iz Libije, Alžira, Katara i tako dalje. I taj proces je tek počeo i on će sigurno nastaviti. Na kraju krajeva i eto, nažalost, će doći do rata da Europa shvati da je napravila veliku grešku sa ukidanjem, sa udaljavanjem nuklearne energije, pa će vrlo izgledno da će i nuklearna energija se vratiti u Europu. Tako da Europa će se, ja mislim, lakše snaći nego Rusija. Rusiji ostaje ono što je imala i do sada, to će pogotovo samo to imati u budućnosti, nafta i plin. A tu naftu i plin će Europa sve manje i manje kupovati, jer je shvatila Europa da se sa Rusijom ne isplati baš pregovarati previše. To je jako riskantna država, jako riskantna politička situacija i Europa će diversificirati svoje izvore i nafte i plina i energije kao takve, samo da bi bila što samostalnija i da ne bi morala ovisiti o jednom dobavljaču, o jednom skladištu, a to je Rusija. Htio na ovo pitanje. Ja se nadam da će pojaviti više nuklearne energije u Europi, ali putem nuklearnih elektrana, ne bombe. Nuklearna energija u Njemačkoj. Angela Merkel je rekla, nisam ja protiv atomske energije, ali je morala koalirati sa zelenima i zato je pristala da onda kao zabrani ovaj atomske centrale u zapadnoj Njemačkoj. I nije ona protiv, znači nije Njemačka protiv, nego zbog zelenih, a zeleni čine negdje, čini mi se, 8% u parlamentu. Međutim, oni su u tom momentu morali radi koalicije, morali pristati na njihove uvjete. Evo, toliko o njemačkoj politici prema atomskim centralama. Inače, oni jesu za atomske centrale. I to je, to je najjeftinija električna energija. To je jedno zanimljivo pitanje, zašto su uopće zeleni protiv nuklearnih elektrana. To je nekakav relikt ideološki 70-ih, mislim da nije nadograđeno međuvremenu. Spomenuli ste ovo i bespilotnu letjelicu, nešto ranije, kako cijela situacija utječe na Hrvatsku i suma sumarom, ako je recimo Rusija izvoznik energenata, Hrvatska je vezana za turizam, hoće li ovo sve utjecati na turističku sezonu? Pa ovako, mislim, Hrvatska je, ja mislim, u gotovo svemu, osim u turističkim kapacitetima, i drvetu i vodi deficitarna. I u sportu. I u sportu, ok. Ali ne znam, mi uvozimo sve poljoprivredne proizvode, maltene uvozimo meso, uvozimo namještaj, uvozimo automobile. Dakle, naša vanjsko-trgovinska bilanca je skoro u svemu negativna. I imamo taj turizam koji u stvari vraća taj nekakav balans ne na nulu, ali recimo blizu nule, dakle kroz te usluge koje isporučujemo. I tu sad postoji zaista jedna realna prijetnja za tu turističku sezonu, jer definitivno možemo, ja mislim, prekrižiti za ovu sezonu bilo koje goste iz Rusije i Ukrajine. Oni nisu nekakva naša glavna tržišta. Ali sa druge strane imamo, ne znam, Poljsku, Mađarsku, Slovačku, Češku koje jesu naše emitivna tržišta, ali kojima sada fokus sigurno nije za dobar dio ljudi gdje i kada će otići na more. Zato što oni imaju puno više nego kod nas i izbjeglica i fokus cijele javnosti usmjeren na drugu stranu. I također cijela ova situacija neizvjesnosti koja vlada u cijeloj Europi, u stvari kod ljudi više budi nekakav oprez i namjeru da uštede nešto što bi možda potrošili na ljetovanje za nekakve
crne dane i to se vrlo, vrlo lako može preliti na turizam i na putovanja koja su za odmor. Plus, naravno, to što zbog povećana cijena svih sirovina, sve usluge će poskupiti, pa će tako isto i aranžmani u hotelima, prijevoz, sve će poskupiti. Tako da nijedan od tih faktora nije baš blagonaklon prema nama kao vrlo, vrlo ovisnoj državi koja je vrlo, vrlo ovisna o turizmu. Možda bi svi mi trebali prema multipolarnom svijetu krenuti za da, ja nisam takav pesimista. Ja mislim da turizam koji je naše vrlo bliske susjedne nam zemlje, a to je Italija, malo dalje je Španjolska, pa imamo Portugal, imamo Tursku, Grčku i tako dalje, koje su barem tu na Sredozemnom moru, da ne spominjem Tunis i dalje. Ali mi smo jako blizu Europi. Oni mogu sjesti u auto, dođe iz Minhena za 4-5 sati, ima autostrade, dođe do Jadranskog mora bez pol problema. Njima je to vrlo blizu, znači doći sa autom. I mislim da mi imamo svoju klijentelu, Austrija, Njemačka, Švicarska i iz Italije malo manje, jer Italija sad sufinancira svoje turiste da ostanu, svoje, to jest domaće građane, da ostane kod kuće i daje im 1500 eura da bi ostali kod kuće ljetovati. To je jedna subvencija koju daje jedna mjera državnog intervencionizma, jel, koja ona potiče da bi ostali kod kuće ljetovati, a ne da ne idu u inozemstvo. Međutim, mi imamo svoju klijentelu. I dok je bio rat, kod nas su dolazili, granate su padali, u Dalmacija je bila odsječena, pola Dalmacije je bila odsječena, pa su dolazili turisti. Imali su i svoje jahte koje su držali kod nas i tako dalje. Znači, mi imamo svoju klijentelu koja će i dalje dolaziti. Ja nisam takav pesimista i mislim jedino više ovisi o tome u redu cijene, ali cijene su naše onakve kakve jesu, ali nisu ništa ni bolje ni gore. Možda nije takva baš usluga kao u Antaliji gdje imate hotel sa 5 zvjezdica i all inclusive i da su jeftinije. Međutim, to je ipak daljnja destinacija i to je Turska ili Grčka gdje su isto bilo problema pa smo mi imali tu vanredne jako dobre rezultate u turizmu smo postigli. Tako da se ne nadam nikakoj velikoj šteti u turizmu zbog ovih. Više me brine ovaj COVID. Ja se nadam da će ta proći, da će te potvrde nestati i da ta kriza sa COVID-om i sa koronom da će pasti i da će onda turisti najnormalnije dolaziti kao što su dolazili ranije. Da, s obzirom da su ljudi već zaboravili na besplatnu letjelicu koja je pala prije par dana, pretpostavljam da će do ljeta zaboraviti na rat ako se što prije završi. Gospodin Perković, nekako brzo je prošla ova emisija, nismo praktički ni pola ovih zadanih tema prošli. Evo nekako ono prvo i zadnje pitanje koje sam htio postaviti. Postoje li pobjednici uopće u ovoj cijeloj globalnoj krizi, globalnoj trenutnoj situaciji, sankcijama Rusiji? Neko će reći, možda čak do meni teorija zavjere da je to SAD. Sad ne znam je li je, pa vas pitam da odgovorite. Da. Pa ni u jednom ratu ne postoje pobjednici. Postoje manji ili veći gubitnici. Tako da će ni u ovom ratu neće nitko biti izaći kao neki definitivni pobjednik. Izgubit će prvenstveno napravljeno Ukrajina. Kad pričamo naravno o ekonomiji, Rusija definitivno, ali neće niko baš dobro proći. Znači se, danas je svijet toliko povezan da vi ne može se ništa dogoditi u Ukrajini ili u Rusiji, a da to ne osjeti ni SAD, i Europska unija i na kraju krajeva Kina. Kina je bila čak jedan od najvećih uvoznika iz Ukrajine. Većinom pšenicu, kukuruz i metalnu rudu. Tako da Ukrajina pogađa svakoga, ne svakoga podjednako. Naravno, Rusija je ovime sebi zapečatila sudbinu, ali na Europsku uniju će ovo trajati, će imati velikog utjecaja, jer sada se moraju tražiti alternativni dobavni pravci za naftu i plin, ali i sirovine. SAD isto ovo baš čini mi se ne odgovara, jer SAD je bio jedan od 5 glavnih investitora Ukrajine, što je zanimljivo zadnjih godina. Kine ne odgovara zato što samim, iako Rusija u izvozu Kine sudjeluje samo 2%, ipak je to jedno tržište koje će sada de facto nestati Kini za izvoz njenih proizvoda i njoj sigurno to ne odgovara.
a ne, to je odgovara ni situacija da se mora misliti između Ukrajine i SAD-a, jer ako previše pomogne Rusiji, onda će riskira sankcije od SAD-a, a ako ne pomogne Rusiji, onda riskira da svoju nabavu plina iz Rusije. Tako da na kraju, u kratkom roku neće niko biti dobitnik, ali u nekoj budućnosti daljnoj, čini mi se da bi Europska unija mogla od ovoga imati korist. Zašto? Ukrajina jednog dana, ako i nadam se kada uđe u Europsku uniju, je tržište od 40 milijuna stanovnika. To je nekih 7% stanovništva Europske unije. Sada će već milijuna Ukrajinaca radi u Poljskoj, a sada će, nažalost, nakon izbjegličkog vala u Poljsku, taj broj se minimalno udvostručiti. A Ukrajinci su relativno obrazovana i sposobna radna snaga, a radna snaga u Europske unije treba. Na kraju krajeva, ukrajinsko gospodarstvo je bitno drugačije od ruskoga. Rusko gospodarstvo je stvarno uglavnom izvoz sirovina, dok ukrajinsko gospodarstvo je, osim naravno poljoprivrede, u kojoj je Ukrajina dosta jaka, je sposobno proizvoditi strojeve velike dodane vrijednosti. Da, evo, tu ću vas morati prekinuti, jer smo stvarno zadnjim sekundama emisije. Bitno bi vas nešto, ali kažem, evo, prošli smo vrijeme dosta brzo, zapravo jedna od bržih emisija, rekao bi, kažem, zanimljivo različiti pogledi na stvari, ali zapravo nekako se sve dođe na isto, a to je da rat nikome neće donijeti previše toga dobroga. Hvala vam na večerašnjem gostovanju. Mi se, dragi gledatelji, vidimo sljedećeg utorka u isto vrijeme na istom mjestu. Laku noć.